Na samom početku želim pozdraviti gospodina konzula, gospodina Januša Taperu, gospodina gradonačelnika Andriju Rudića i osobu bez koje ne bi ove izložbe bilo, osobe gospodina Davorina Kerekovića. Evo ga, ova izložba nosi naziv Grafički dijalozi, a radi se o dva umjetnika, i to Malgožate Komić i Piotra Kobržinskog. Oni se prvi puta predstavljaju kako kutinskoj, a tako i hrvatskoj publici. Profesorica je izlagala u Poljskoj, u Italiji, u Njemačkoj, Mađarskoj, ali evo ga i u Hrvatskoj. Pa tako ovaj grafika, tehnika, tradicionalnim načinom napravljena grafika nije samo ovdje predstavljena kod gospođe Komić, već i Pjetr se, njen doktorant, predstavlja u onoj drugoj prostoriji. Ali vrijednost i izuzetnost ove izložbe je da za one koji nisu vidjeli, reljef s ove desne strane gospođe također se predstavlja po prvi put, a svi oni koji su, znači, za slabovidne, za slijepe osobe, prigoda da pogledaju kako to izgleda na taj jedan drugačiji način. Inače, gospođa Komić radi već niz godina, preko 20 godina, djeluje u domeni takozvane tradicionalne grafike. Znači, to je područje umjetnosti koje je izuzetno zahtjevno i zapravo i teško. Na jednoj strani su recimo lake tehnike umjetničke, likovne, u kojima se vrlo brzo dođe do jednog finalnog rješenja. Ovo su tehnike u kojima je potreban određeni i zanatski napor, i rad, i briga, i puno truda da bi se došlo do ovih ovakve kvalitetne radova kao što su ovdje tu vam predstavljeni. Inače, gospođa Komić, može se reći, europska i svjetska umjetnica. Ona je na svim kontinentima praktički izlagala, u svim viđenim galerijama se pojavljivala. Pa i samo ćete vidjeti na ovom Lepljanu su navedene posljednje izložbe na kojima je dobila priznanja. Tako da može se reći da je u Kutini ovoga časa osiguran i omogućen nastup jedne vrhunske umjetnice. Ja ću još spomenuti da je Piotar Kobržinski, njen diplomant, zapravo doktorant, sada inače završio na akademiji grafiku i sad se pojavljuje već kao samostalni umjetnik. U ovoj manjoj prostoriji ćete vidjeti i njegove radove i nadam se da će i vaši, kao i naši sudovi, biti da je na dobrom putu da se razvije u kvalitetnog, interesantnog umjetnika. Ja się bardzo cieszę, że w okresie Igrzysk Olimpijskich, zimowych Igrzysk Olimpijskich, które w Soczi trwają, którym zawsze towarzyszą imprezy kulturalne, możemy taki malutki polsko-chorwacki wkład wnieść tutaj w Kutin. Gospodin Tapera je jako zadovoljan što se nalazi među vama i posebno ova prilika da za vreme zimskih olimpijskih igara ovakva veza između dvaju naroda, između Poljske i Hrvatske, može biti isto kao jedan simbol olimpizma, ovdje preobličen na jedan način umjetnički. Młodym adeptom sztuki, młodym dziewczynkom, które nam tutaj grały, życzę im dużo powodzenia w rozwoju swojego talentu. Teraz se zahvaljujem posebno ovim mladim umjetnicama koji nam uljepšavaju danas
sa svojim nastupom u tom budućem nastupom. Želim puno gospodara. Drago mi je da već ovom izložbom zapravo otvaramo jednu, ja vjerujem, dugu i plodnu suradnju između Veleposlanstva Republike Poljske i grada Kutine i nadam se da ćemo u toj suradnji, osim ovog kulturnog otvaranja vrata, otvoriti ona vrata koja su nam vrlo bitna u našem razvoju, a to su vrata gospodarstva, da ćemo na ekonomskom planu moći surađivati, znači one ljude koji bi možda bili spremni surađivati sa našim poduzetnicima. A s druge strane, gospodin veleposlanik je već spomenuo u razgovorima da će veleposlanstvo preporučiti jedan grad u Kutini, da budemo gradovi partneri, da se otvori jedna suradnja i to je preporučio jedan grad koji zaista ima vrlo kvalitetno iskorištene europske fondove, a to gradu Kutini treba. To Republici Hrvatskoj treba, a Poljska je jedan dobar primjer kako se mogu iskoristiti europski fondovi.